Želim vam dati jedan napitak koji će značajno smanjiti razinu stresa, depresije i anksioznosti i omogućit će vam bolji i kvalitetniji san. Ovo što ću vam sada reći popijete 30 minuta prije samoga spavanja. Sve što trebate je da u jednu posudu stavite 200 ml bademovog ili kokosovog mlijeka. U bademovo ili kokosovo mlijeko dodate jednu malu žličicu ceylonskoga cimeta, pola male žličice kurkume u prahu, pola male žličice džumbira u prahu. I to sve lijepo stavite na laganoj vatri, kuhajte 3 do 5 minuta. I kada je prošlo 3 do 5 minuta, napitak malo ohladite i u njega dodate jednu malu kašičicu samoga meda. Ovo sve lijepo promiješajte i tih nekakvih 200 ml tekućine popijete sat vremena do pola sata prije spavanja i onda ste popili nešto što se naziva zlatno mlijeko, koje je izvanredan napitak za uspavljivanje, duboki san i smanjivanje stresa, depresije i anksioznosti. Ukoliko želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja i želite izliječiti vaše bolesti sa zdravim načinom života, prehranom i prirodnim lijekovima, nazovite Mario Lab Centar na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Imate dvije mogućnosti kako ja liječim moje pacijente. Prva mogućnost je da dođete u moju ordinaciju i ću vas ja osobno učiti i educirati i napraviti specijalan program prirodnog liječenja zajedno sa najboljim prirodnim lijekovima na svijetu. Za sve osobe koji nisu u stanju doći u moju ordinaciju, apsolutno ne brinite, jer imate mogućnost mojih telefonskih konzultacija gdje vas ja liječim na potpuno prirodan i siguran način putem mojih programa koji dobijete direktno na vašu e-mail adresu. Ono što je bitno za reći, za pacijente i u ordinaciji i putem konsultacija osigurali smo sve najbolje prirodne lijekove na svijetu koji dođu direktno na vašu kućnu adresu. I onda ćete imati sve informacije kako prehrana i prirodni lijekovi liječe vaše bolesti na potpuno prirodan i siguran način.